Da li znaš da mjesec stalno mijenja kuću i gradi nas novima dom? Jer zna da svaka kuća ima neku tajnu, tajnu što putuje s njom. Znaš da svatko od nas traži svoje mjesto, dobar razlog da postane ja. Znaš da više nikad neće biti isto i danima brineš o tom. Svaki dan imam novu priču, poslušaj. Svaki dan netko drugi nam nudi bolji kraj. Gledajte novu epizodu 24 sata prije prikazivanja na televiziji. Vojo!